pozdravljamo i ovdje sa pulskog stadiona Aldo Drozina sve gledatelje Kornera. Kada govorimo o omladinskom pogonu, naravno da ne smijemo zaobići pionire NK Istre 1961, osobito kad znamo kakav rezultat su postigli u ovom dijelu polusezone. O kakvom se rezultatu radi, reći će nam njihov trener Sergej Banović, koji je ovdje sa nama, kojega smo evo taman prije treninga uhvatili pod navodnicima. Sergej, velik rezultat, velik uspjeh. Naravno, ne volite reći da je to još uspjeh, još ima za igranje. Što je ono što ste do sada postigli? Ova sezona, polusezona, zaista jako, jako dobra. Pa naći se u borbi sa velikanima kao što su Hajduk, Dinamo, Osijek i Lokomotiva, koji su jako dobro poznati po uspješnosti svojih omladinskih pogona, je čast za nas i veliko zadovoljstvo. Bit ispred njih je izniman uspjeh, to je uspjeh ove generacije, imamo jako talentirane klince, što pokazuje broj reprezentativaca u hrvatskoj reprezentaciji, znači imamo jedno 5 njih koji su bili reprezentativci i ja vjerujem da će još jedno 2 do 3 igrača biti pozvana u dogledno vrijeme u reprezentaciju. Kada govorimo o prvom dijelu sezone koji je za nama, što se tiče ove generacije, možemo samo reći da ste igrali neodlučeno sa Hajdukom, odnosno izgubili 1-0 od Dinama. Da, i to u gostima, tako da još njih čekamo doma da nam dođu. Dinamo po meni je al pari s nama, mi smo tamo mogli uzeti čak bod i pobjedu, moglo je ići biti troznak tamo, znači mogli smo i mi dobiti, mogli su i oni su i dobili. U principu recimo da nam je falilo malo sreće. U prvih 10 minuta primili smo gol koji eto malo spretno i sretno su zabili Dinamovci, nama se to nije posrećilo i otišlo je u njihovu korist. Što se tiče Hajduka, tamo smo bili dominantni prvo poluvrijeme, mogli smo i voditi više od 1-0. Na kraju, rekao bi čak i realno, je 1-1, jer u drugom poluvremenu smo pali malo sa snagom, gdje su oni malo iskusno stisnuli, imaju veću rotaciju, imaju više igrača s klupe koje mogu ubaciti da odgovore tom pritisku i eto, uspjeli su izjednačiti, uzeli smo bod, mi smo bili sretni, ajde, na kraju krajeva. Nakon što vidiš 1-0, nije ti drago, ali realno je 1-1. Da se govori o iznimnoj generaciji, potvrđuje i to, osvojili ste regionalni kup i izborili ste plasman među 4 najbolji u državi. Mislim da to dovoljno govori. Pa dobro, da, tu regionalno smo prvi. Ajde, na penale smo prošli Rijeku, po kiši, jako lošem vremenu smo igrali tu utakmicu, jako izmoreni nakon utakmice koje smo imali gostovanja. Sad se ne mogu ni sjetiti, ja mislim taman da smo došli iz Zagreba i nije nam bilo sve jedno. Ok, Rijeka je dobar pritisak pružila, zabili smo si autogol što je odvelo utakmicu na njihov mlin. Uspjeli smo izjednačiti u zadnjoj minuti, sretno i spretno u penalima smo prošli dalje. Čini se da je ova momčad predodređena za velike uspjehe, a sa onime što smo vidjeli na treningu, trud, rad i zalaganje, uspjesi nisu slučajnost. Jako su karakterni dečki, vole raditi, disciplinirani su izuzetno, na trening dolaze pola sata prije, ne trebaš im ni reći šta da rade, oni već znaju sve na pamet, spremni su, jedva čekaju svaki trening, pretjerano motivirani su. To se vidi po rezultatima. Znači, na utakmici, evo sad protiv Koprivnice smo gubili 55 minuta. 50 minuta smo gubili, uspjeli smo okrenuti rezultat, čak 4 gola zabiti u zadnjih 15 minuta. Samim time govori koliko su oni karakterni. Oni su strpljivo čekali da im dođe prilika, otvorila se, oni su ugrabili. To nije jedina utakmica gdje smo mi uspjeli okrenuti rezultat. Jako dobar karakter su, za raditi izuzetni dečki. Koliko igrača brojčano imate i kako ide selekcija? Pa brojčano imamo oko 19-20 igrača. Selekcija, to je sve 2005. Imamo 2 mlađa dečka 2006. godište. Ja ih pomalo ubacujem to 2006. isprobavam.
Normalno, naš klub iskautira sve potencijalne prvoligaške igrače u našoj okolini. Doveli smo prošle godine 3 igrača iz Rijeke. Došao nam jedan dečko iz Rovinja ove godine, prošle godine isto jedan nam je došao. Tako da pokušavamo popuniti selekciju sa najkvalitetnijim igračima unutar naše županije i malo šire. Kakvi su vam ciljevi i planovi za dalje i može li ova generacija napraviti najbolji rezultat ikad? Pa samim time što su oni sad prvi, već su napravili najbolji rezultat ikad. Di će ostati, da li ćemo ostati tu, to ne znamo, duboko se nadamo da hoćemo. Ali realno oni su predodređeni za tako nešto. Jako su talentirani, kvalitetni, tako da sve osim iznenađenja bi bio neuspjeh za njih. U godištu pionira ova se ekipa može pohvaliti, čuli smo, sa 5 reprezentativaca. Marko Cukon, Marin Žgomba, Luka Đuranović, Franko Koreli i Roko Žiković. A uz kapitensku traku u klubu, poto nije nosi i u reprezentaciji. Došao sam iz malog mjesta iz Istre, Funtana. Tamo sam počeo trenirati sa 3 godine. Nakon par godina treniranja prešao sam u Istru. I tu ostvarujem dobre rezultate i zadovoljan sam sa svime ovdje. Koliko si dugo član reprezentacije i koliko ti znači ta kapitenska traka? Pa nama je reprezentacija počela ove godine i stvarno sam sretan zbog toga jer nisam ni očekivao da će biti tako nešto veliko. Kako si zadovoljan ovdje na treninzima? Ove sezone jako dobri rezultati. Pa da, prošle godine smo nas par mlađih igrača igrali za starije i to nisu baš bili dobri rezultati, ali ove godine se već vidi pomak, kako bi rekao, iskustvo u prvoj ligi i stvarno odlični rezultati, treninzi je super i zadovoljno sam svime ovdje. Bliži nam se malo nogometni turnir Moja ulica, moja ekipa. Jesu li nekakve posebne pripreme za to? Što očekuješ, nekakav poseban doživljaj igrati ulicu? Pa da, očekujem da ćemo osvojiti prvo mjesto zato što još nikad nisam osvojio taj turnir, a stvarno je super, mislim, atmosfera i sve u toj dvorani je predobra i eto. Kakvi su ti ovdje uvjeti u Istri? Također si potpisao stipendijski ugovor. Da, uvjeti su super, treninzi, kao što sam rekao, su odlični i imam ugovor još 2 godine i to je to. A sa nama je i Marko Cukon sa upravo produženim stipendijskim ugovorom. Koliko ti to znači? Pa ono, puno, zato što vidi se da klub sad ulaže dosta u omladinski pogon i da želimo da što bolje da bude sezona, da imamo što bolje uvjete i tako dalje. Koliko si dugo u nogometu i kako si zadovoljan trenutnom situacijom? Sad sam 10 godina bi trebalo biti, čak i možda malo manje, 9. Gdje si počeo, gdje si do sada bio? Krenuo sam sa 6 godina u Velom Vrhu i 2 godine kasnije sam prešao u Istru sa 8. Stipendijski ugovor si obnovio, to znači da te obvezuje i da su tvoji planovi i za dalje vezani uz Istru? Da. Kako ti je na treninzima, koliko te vesele svi ovi rezultati i kakvo je stanje sa ozljedama? Pa ovi rezultati su samo znak kako radimo na treningu, koliko se trudimo, ali još nije kraj, polusezona je, ima još dugo je prvenstvo, tako da još moramo još jače i još više raditi. A što se tiče ozljeda, malo smo tu kraći, ali dobro, ja sam, hvala Bogu, zdrav i to je to. Vjeruješ li da ću te i na kraju biti na vrhu? Ako Bog da, ako treniramo još više, trudimo se, onda da. A u redovima Istre od ove godine je i jedan momak iz Crikvenice, Lorenzo Travalja. Kako si se ovdje snašao, koliko ti znači ovaj prelazak u Istru? Odlično sam se snašao, puno mi znači da sam napredovao i nadam se da ću ovdje još više napredovati nego što prije, nego kad sam igrao u Rijeci i u Crikvenici. Samim time što si na vrhu liste strelaca, jel tako govori u prilog tome koliko ste dobri, i ti i tvoj suigrač uvijek se izmjenjujete za taj jedan gol? Da. To je dobro, znači pomažemo se jedan drugom na treninzima i tako, dobri smo.
Ekipa ste zaista odlična. Koliko vesele ovi rezultati, potpisan je također stipendijski ugovor, koliko ti to sve skupa znači? Pa puno mi znači, inače sam iz malog grada i ovako kad dođem u veliki klub, puno mi znači. Ekipa je odlična i evo rezultati su nam odlični isto. Uz izvrsnu plovidbu ove generacije u dosadašnjem dijelu prvenstva i sezone, konačni cilj im je da jednoga dana jedna generacija Istre 1961 kraj sezone dočeka na prvom mjestu. Ostaje nam svima zajedno vidjeti hoće li to biti upravo ovi pioniri.